Večeras u HKD-u predstavljamo radove koji su nastali u sklopu edukacijskog programa Kreativnog laboratorija suvremenog kazališta Krila i imamo u stvari jednu premijeru, to je kazališna predstava Ptice, grupe koja se zove kolaboracijsko i autorsko kazalište. A isto tako predstavljamo i kratke radove i to je grupa Fizičko kazalište i Dramska korporalna Mima. Znači imamo kratke radove studenata početnika i kazališnu predstavu od cjelovečernju 40 minuta od ove druge grupe koja je malo iskusnija. S njima smo počeli raditi negdje u travnju ove godine. Imali smo naravno pauzu preko ljeta i sad nastavili u rujnu, dok je s ovom drugom grupom koja će predstaviti kratke radove počeli smo u rujnu listopadu. Umjetnička organizacija Krila je novo osnovana umjetnička organizacija i djelujemo u Rijeci od ove godine. Imamo ideju da realiziramo projekte u području edukacije, produkcije i umrežavanja. Što se tiče edukacije, znači već imamo program i za djecu, i za mlade, i za odrasle. I evo sad je ovo prvi put da imamo i produkciju i to je znači uraci studenata starije generacije, znači od 17 godina nadalje. Također surađujemo sa riječkim udrugama i umjetnicima i u biti budućnost je u tome da promoviramo suvremeno kazalište u Rijeci i u Hrvatskoj i u regiji. Lijepo, ovo je jedan nekonvencionalni tip kazališta u kojem se spaja verbalno i neverbalno kazalište i ne znam, personificira se dosta ključnih i aktualnih tema. Neka dođu ljudi, nećemo ništa reći. A mislim, kazalište je ono, nije toliko živuća forma. Ljudi se ne okrenu kad vide plakat kazališta za kazališnu predstavu. Krenut će se za koncert, ali za kazališta neće. Ali mislim da, zato što su navikli na neke konzervativne šablonske predstave, a mislim da ovakav tip kazališta da to nije. I da bi možda trebali dati priliku kazalištu. Misliš da će ih ovo potaknuti na... Možda, možda. Ma mislim, ljudi nemaju uopće naviku odlaziti u kazališta. I ali možda da daje priliku. Ma, da, gotovo u Rijeci. Ali ovo je nešto stvarno drugačije, ono što je Nikolina rekla i mislim da bi, da vrijedno je doći pogledati. Ovako kako? Da. Kako?